Likovna zbirka moderne umjetnosti otvorena je 25. srpnja 1990. godine. Otvorenom ju je proglasio najzaslužniji čovjek za njezin nastanak, njezin prvi ravnatelj, fra Jozo Pejić, a tri dana poslije blagoslovio kardinal Franjo Kuharić na dan hodočašća mladeži na Širokom Brijegu. Ne samo sebi živjeti, nego i drugima koristiti. Ovim geslom Svetoga Franje sve vas pozdravljam i želim ugodan boravak, te da doživite punu radost ovog večerašnjeg susreta kao dionici ove posebne svečanosti. Svojim dolaskom, između ostaloga, vi potvrđujete ulogu ove Franjevačke obitelji na Širokom Brijegu kao i zajednice hercegovačkih Franjevaca i dajete punu potporu našim nastojanjima da se, osim u strogo duhovnom djelovanju, ne štedimo i u brizi za opće dobro. Upravo smo time, mi fratri, bliže i svome poslanju, jer nam je naš utemeljitelj naložio da braća kojima je Bog dao talente da rade, neka i rade. I bliže smo narodu i kulturi iz koje smo potekli i čiji smo dio. Uostalom, i Sveti Franjo je bio umjetnik. Pjesmu Stvorova ili pjesmu Bratu Suncu ispjevao je na talijanskom narodnom jeziku i njome je naznačio i započeo veliki preporod u kulturi, kao što je naznačio i preokret u mentalitetu ljudi i preporod potpune duhovnosti. Ovim postignućem mi smo, fratri, i ponosni i zadovoljni, ne samo zbog vrijednosti kulturno-umjetničkog dobra koje nudimo javnosti, već time se na neki način odužujemo i našim prečasnicima koji su u teška vremena silne stvari učinili ovdje na Širokom Brijegu, a učinke njihova rada tadašnji tobožnji osloboditelji posve su uništili i sve zatečene fratre na Širokom Brijegu poubijali. Samo da napomenem, godine 1938-39. naša Franjevačka gimnazija primala je preko 10 dnevnih novina, časopisa, imala je blizu 100.000 knjiga, oko 20 glazbenih instrumenata. Naš muzej brojao je oko 400 arheoloških objekata, preko 2000 numizmatičkih i tako dalje. Nažalost, 45. sve je uništeno. I upravo taj njihov rad i briga za kulturu i nas potiče da na sličan način vodimo brigu o kulturno-povijesnoj baštini i da se otvaramo novim vrijednostima i da te vrijednosti i na druge potičemo. Utjelovljeni Bog, Spasitelj Isus Krist, presvetim svojim utjelovljenjem, zadužuje nas da ovaj stvoreni svijet kojega smo dio obrađujemo i čuvamo, kako je Bog zapovjedio i prvim ljudima da to čine. Stoga, ovaj pozdrav i dobrodošlica svima vama, dragi prijatelji i gosti, zaključujem mišlju velikog Michelangela. Umjetnost je prije svega otkrivenje, blagoslov i posvećenje čovjekova bića. Stoga, dobro nam je ovdje biti i molim vas i želim da sa Širokog Brijega ponesete u istinu lijepe i upečatljive uspomene. Dobro nam došlo. Nošeni vjerom i pouzdanjem u Boga, fratri su i u vrlo teškim okolnostima komunističkog vremena dizali iz pepela hram duhovnosti i kulture. Obnavili su ne samo crkvu i samostan, nego dizali duh, duhovnost i kulturu ovoga naroda. Ja bih spomenuo samo jedan isječak, a to je posebno hodočašće mladih 70. godina, kad je toliki pritisak bio na svakoga
nakon Hrvatskog proljeća. Tada su fratri baš mlade oduševili da ostanu vjerni svome narodu i svojoj crkvi. I kada je došao ponovo povoljan trenutak, onda su vizionarski osnovali muzej, ovu galeriju ovdje i na temelju ovoga totalno novoga na ovom području doprinijeli otvaranju likovne akademije ovdje na Šehovom brijegu, a u sklopu sveučilišta Mostaru i u njoj bili vrlo angažirani. Kolika je ogromna energija bila potrebna za takva nastojanja, to je najbolje znaju pokojni fra Jozo Pejić, živući fra Vendelije Karačić, ostala braća fratri koji su im pomagala, kao i vidoviti umjetnici koji su surađivali. Ovdje ne možemo ne spomenuti i pokojnog fra Mladena Hrkača, koji je kao gvardijan vodio ovdje radove na ovoj galeriji, ali i druge fratre koji su po zapadu prosili i moljakali da bi se moglo ovo izgraditi. I ova jedinstvena zbirka franjevačkih umjetnika uz likovnu dimenziju, sebinosti i povijesnu poruku, koja će svim budućim generacijama umjetnika biti inspiracija kod stvaralaštva, te podsjećati na uspješno prevladane povijesne događaje uz duhovnu snagu i Božju ruku. Želje mi je da zajedno s vama, dragi prijatelji, živimo i radimo umjetnost, pronalazimo snagu i radost u svakoj nedeći, jer na taj način sačuvat ćemo svoju povijest, graditi sebe i cijeniti sve što je za nas učinjeno nekad, a znanjem i iskustvom nagraditi buduće naraštaje. U nadi želji da se vidimo u petak u Mostaru, na još jednom važnom skupu našega oca i prosvjetitelja fra Didaka Budića, još jednom vam se zahvaljujem na pozivu i hvala što smo zajedno. Živjeti! U početku je galerija posjedovala oko 1000 slika i skulptura, uglavnom hrvatske moderne umjetnosti i hrvatske naive. Prvi postav u redu Igor Zidić, proširen i u hodnike, imao je oko 280 izložaka, u što su ubrojeni radovi avangardnih umjetnika koji su došli iz svih krajeva onodobne države i sami su na katu izložbenog prostora uredili taj svoj dio postava. Galerija je otvorena pod geslom Umjetnost umjetnicima i ljubiteljima umjetnosti. O njezinu sadržaju i ulozi govorio je književnik i kritičar Vitomir Lukić, a otvorio ju je fra Jozo Pejić, prvi pa i jedini njezin dosadašnji ravnatelj, sad je to praktično otac Gvardija. Svečano ju je blagoslovio 28. srpnja kardinal Franjo Kuharić u pratnji mjesnog biskupa ordinarija Pavla Žanića i provincijala fra Drage Tolja. U srpnju 2010. galerija 11. diplomskom izložbom Akademije likovnih umjetnosti Široki brijeg skromno obilježila svoju 20. obljetnicu rada. Bio je to 214. kulturno-umjetnički događaj koji je u njoj održan. U važne događaje i inicijative koje su iz nje potekle svakako spadaju osnutak društva hrvatskih likovnih umjetnika Hrvatske republike Herceg Bosne 28. siječnja 1994. u sklopu s izložbom izložba 35. te zamisao i rad na osnivanju Akademije likovnih umjetnosti. Osim toga, posebno vrijedan prinos kulturi bio je i pokretanje časopisa Akademija godine 2006. zajedno s Akademijom likovnih umjetnosti, koji je u cijelosti financirala galerija. Nažalost, s dvobrojem 6-7 časopis je prestao izlaziti odustajanjem su izdavača. Naime, prvim ravnateljem ALU bio je sve do godine 2012. fra Jozo Pejić, ujedno i ravnatelj galerije, koji je težište svoga rada i glavninu dobivenog novca usmjeravao na akademiju i upravo je zato rad na uređenju stalnog postava ovdje u galeriji bio usporen. Danas galerija ima oko 4500 likovnih djela, od kojih je u postavu svoje mjesto našlo njih 229. Autor je postava književnik i kritičar Igor Zidić iz Zagreba, zajedno s magistrom sakralnog slikarstva ovdje nazočnim Josipom Mićem i mojom malenkošću. U tom poslu, recimo i to, prepletali su se radost i neugodnost. Radost jer se imalo što izložiti, neugodnost jer su se zbog nedostatnosti prostora
nisu mogle biti izložene mnoge vrijedne umjetnine. Moto pod kojim otvaramo ovaj stalni postav riječi su Karla Hansa Heidenrichta: još je čovjek bio nijem za glas istine kad je već draž ljepote u njemu pobuđivala blaženi osjećaj. Ja moram svakako spomenuti i ovo što sam prije ovoga vidio, zahvalu svima onima koji prate ono što se radi u našem Širokom Brijegu, u našem samostanu na Širokom Brijegu, u našoj galeriji, pa zbog toga na jedan poseban način zahvala svima onima koji su davali doprinos da danas nama na ponos mogu biti izložena i ovi umjetnički predmeti ovdje i svima onima koji iz realnog vremena danas su nazočni ovdje u ime nositelja vlasti, društvenog, kulturnog, znanstvenog, obrazovanog života, kao i svima onima koji iz ex formata vremena su ovih 25 godina i duže bili uz našu Franjevačku galeriju. S te strane, možda jedna samo riječ, jer toga puno je već kazano, pa da na neki način to povežemo. Ja sam duboko uvjeren da mi danas obilježavamo jedan dugi period kad je Franjevačka noga kročila u Bosnu i Hercegovinu, osobito ovdje u Hercegovinu, mi imamo jednu virtualnu galeriju. I tome svjedoči i naša bogata riznica, svi oni koji redovito posjećuju naš samostan, to na jedan direktan način mogu posvjedočiti. Među onima koji se uglavnom ticala povijest hrvatskog naroda, jer dominantno upravo u teškim vremenima koji se spominjemo kroz nazočnost Franjevaca na prostorima Hercegovine, uvijek su stradali umni i duhovni. Vjerujem da takvi iskušenja više neće biti, a da ćemo ovakvim izložbama, ovom galerijom i mnogim drugima gdje mi živimo, svjedočiti i pomalo prkositi onom vremenu i uvijek se sjećati onih koji nema među nama, koji su dali jedan ogroman doprinos da mi možemo danas kazati da smo Hrvati, da smo svoji na svome, da jesmo konstitutivni, suvereni i da ćemo to dalje u svom radu graditi. Stoga na kraju počašćen da mogu kazati, otvaram ovu današnju postavku naše Franjevačke galerije povodom 25 godina njenog djelovanja. Svako vam dobro i živjeli. Uživjeli. Danske crteže imamo našeg akadema, slikara Jančara, koji je za